Poštovane dame i gospodo, zemljakinje i zemljaci, dobrodošli u Kulturno-informativni centar Veleposlanstva Bosne i Hercegovine u Zagrebu. S nama večeras su i članice i članovi pjevačkog zbora Bosana, kao i voditelj zbora maestro Ivan Buljan. Bosana će nam izvesti dvije pjesme, a poslije izvedenih pjesama pjevačko društvo Bosana će nam predstaviti voditelj zbora gospodin Ivan Buljan. Jedna zemlja napačena Bosna, tomu još da prostiš brdo svakog sna. Vjekovima stoji i silnike broji, u njoj žive ljudi, vjerni svojoj čudi. Sinovi smo vrha i kovina vana, to je zemlja Bosna, odavnje dana. Tu se kapetan i drugih junaka opjevane pjesmom sa naših strana. Bosanci su ljudi, umiljate čudi, merhametli srca, što za svako kuca. Ako dušman dođe, zemlju im uzeti, Bosanci su spremni za nju i umrijeti. Sinovi smo vrha i kovina vana, to je zemlja Bosna, odavnje dana. Tu se kapetan i drugih junaka opjevane pjesmom sa naših strana. Oj, Zenico grade, usred Bosne stare, tvoja duša mila svakog prigrlila. Od Bilnišća starog do Jagnjišća pravnog, drven mosti spaja, ljubav dogovara. Sinovi smo
pjesmom sa naše strana. To je zemlja Bosna, odda mi je dana. Hvala Bosani, ovom pjevačkom društvu. Ukratko predstavit će ga voditelj zbora, gospodin Ivan Buljander. Ivan, izvolite. Počeli su sa radom 2002. godine pod vodstvom maestra i profesora glazbe Fuada Necvahića. Prva pjesma koju smo večeras čuli, čiji je autor glazbe upravo on, a teksta dr. Izudin Faznović, svojevrsna je i zbilja je i himna Bošnjačke nacionalne zajednice Hrvatske. Od prije godina uvijek je bila izvođena i do tada kao prva pjesma na našim programima. Druga pjesma koju smo čuli je autora Kemala Montina, svima vjerojatno poznato izvedbi kao instrumentalnog sastava Ambasadori. Mi smo je večeras izveli u mom
aranžmanu. Ja sam vođenje ansambla Bosana preuzeo, mislim da je to bio februar 2019. godine i s njima sam evo od tada, možemo reći neprekidno, tada još kao student, a sada evo i kao od prije 3 godine kao profesor glazbe. S njima radim jedan put tjedno, vidite da su, dakle, to je mješoviti zbor, čija je uža, možemo reći, specijalnost izvedba bosansko-hercegovačke tradicijske glazbe, uključujući ponajviše gradsku, dakle se daleko, ali se u sam repertoar uključuje i pjesme neke drugačije provenijencije, jer tu ima i novokomponovanih pjesama koje su nekako srasle i sa narodom, dakle onih radih pjesama tamo od 50-ih pa nadalje, te su posebno popularne od poznatih starih izvođača, recimo Mamule, Imamovića, Safetisovića i tako dalje. I držimo se, ako dođete kada ste već bili na nekom od naših koncerata, to su uglavnom i ti aranžmani koji su nekako sad postali tradicionalni, ali da od tada nije prošlo mnogo godina. Dakle, zbor broji sada negdje oko 25 članova, mješovitog je sastava, probe su jedan puta tjedno i evo sad smo nekako, možemo reći, i reprezentacija bošnjačke nacionalne zajednice. Jer s ovako drugim radom ili s ovakvim i uspjesima i gostovanjima nema evo na ovim područjima ni u zajednicama sličnog zbora. Neki su se još oformili, što je svakako dobro, radi se i na folkloru koliko se može, tako da se to jedno jedinstvo u različitosti, kako cijela Bosna i Hercegovina zapravo i je, očuva što je više moguće. Toliko. Zaboravio sam, nemam nikad ove konferencije i najave. Naš solist u prvoj pjesmi bio je Donat Orlić, dugogodišnji član, inače po zanimanju akademski slikar.